Danas kreće novi model naplate parkinga u Zaprešiću, povlaštene karte svim Zaprešićanima. Općinsko vijeće Bistra donijelo odluku o uređenju komunalne infrastrukture u gospodarskoj zoni. Moguće otvaranje do 400 novih radnih mjesta. Za nezbrinute pse veći izdaci nego za socijalne slučajeve. Šapica u pregovorima s lokalnim samoupravama. Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u vijesti televizije Zapad. Odlukom o izmjenama i dopunama odluke o organizaciji i načinu naplate parkiranja na području grada Zaprešića, doneseno je na Gradskom vijeću 26.2.2018. od danas se primjenjuju nove cijene parkinga na području Zaprešića. Tako će od danas stanari prve zone za povlaštenu parkirališnu kartu izdvojiti 35 kuna mjesečno, odnosno 350 kuna godišnje, a stanari druge zone i studenti veleučilišta Baltazar Adam Krčelić 20 kuna mjesečno, odnosno 200 kuna godišnje. Mijenja se i cijena sata parkiranja u prvoj zoni koja će od danas iznositi 4 kune po satu. Zaprešićani od danas svoje parkirne karte kupuju po nižim cijenama. Sat vremena parkiranja u prvoj zoni tako će umjesto dosadašnjih 5 stajati 4 kune, a svi stanari moći će dobiti povlaštene mjesečne karte. To je baš dobro. To je lijepo od njih što su nam to poklonili. Ali zašto mi ne vraća novce ovaj automat? Znate, nemam ja naočale, sam star čovjek pa ne vidim. Evo, znači problem je to što ne vraćaju novce. Apsolutni problem, gledajte. I neočišćeni parkinzi. Pa to mi ne znači ništa. Mislim da većini građana ne znači ništa. Nama svima ili većini građana u gradu Zaprešiću smeta uopće naplata parkiranja. Jer smatramo da to nije dobra mjera za skupljanje prihoda. Na Općinskom vijeću u Bistri jednoglasno je usvojena važna odluka o financiranju gradnje dijela objekta i uređenje komunalne infrastrukture u gospodarskoj zoni. Tim potezom općina se nada privući zainteresiranu tvrtku koja bi otvorila pogon u gospodarskoj zoni i tako stvorila preduvjet za veliki broj novih radnih mjesta. Uređenjem gospodarske zone na područje Bistre privlače se novi investitori. Tvrtka koja proizvodi solarne panele svoje bi sjedište proizvodnje trebala smjestiti u bistranjskoj gospodarskoj zoni, te zaposliti više stotina ljudi. Pa da, danas smo donijeli jednu sigurno važnu odluku, sve u skladu sa zakonom o gradnji i o prostornom uređenju. Znači, dolazi nam, evo, nadamo se, firma Torrens, to je tvornica za proizvodnje solarnih panela, koja bi trebala graditi halu od 25.000 kvadrata i trebalo bi se zaposliti cirka oko 350 do 400 ljudi, od toga najmanje 100 visoko obrazovanih. Mi smo danas donijeli odluku da, znači, prema zakonu oni mogu graditi infrastrukturu, to jest projektirati i graditi kanalizaciju, to jest odvodnju otpadnih voda. Izgradnja inicijalne infrastrukture i uređenje zemljišta sigurno će privući i druge gospodarske subjekte u Bistru, čime će se osigurati i daljnje otvaranje radnih mjesta i zapošljavanje. Pa ja se veselim, evo, to je jedan ozbiljni projekat i mislim da će on privući sigurno i druge. Evo, izgradit će se infrastruktura, znači mi planiramo ići izgradnju, to je proširenje i gospodarske ulice, javnu rasvjetu, znači svu infrastrukturu koja je potrebna, dole još dva rotora. Tako da bi se, evo, iz tih sredstava iz komunalnih doprinosa uredila ta zona. Mi planiramo oko općina dole urediti 100.000 kvadrata. Mi ćemo formirati svoju zonu, ići ćemo, evo, i u prodaju ovoga sve prema zakonu ovoga tog zemljišta, jer nam je cilj da tu šikaru sa dole na neki način pretvorimo u korisno zemljište, to jest da se otvore nova radna mjesta. Na aktualnom satu vijećnici su se dotakli teme opasnosti od poplava koje bi mogle zadesiti područje općine uslijed topljenja snijega. Pripremamo se, znači, za naglo otopljenje tog snijega koje se očekuje za vikend. Već smo pripremili 1000 vreća, pijesak, evo, pripremili smo i naše ekipe komunalnog gospodarstva strojeve, kontaktirali smo i neke privatne poduzetnike, isto nam budu pripremi sa 2 do 3 stroja. Govorimo o bagerima, u slučaju da dođe do nekakvog izljevanja
nekih naših odvodnih jaraka, graba, kako mi zovemo, ili ne daj Bože potoka. Tako da smo spremni za taj vikend koji dolazi. Nadamo se da ne bude tak, evo, bojimo se i visoke temperature i kiše koje je najavljeno, pa evo, bolje biti spreman. Donijeli su vijećnici i odluku o kupovini novog stroja komunalnom poduzeću Bistra. Riječ je o bageru vrijednosti oko 120 tisuća eura, čija bi namjena bila prvenstveno saniranje malih komunalnih poslova u mjesnim odborima i gospodarskoj zoni. Jedna nezbrinuta životinja jedinicu lokalne samouprave mogla bi koštati i do 20 tisuća kuna godišnje. Novim zakonom o zaštiti životinja, financijsku brigu o istima, dužni su preuzeti gradovi i općine. Udruga Šapica još uvijek potražuje povećanje sredstava, no ta povećanja općinski i gradski proračuni ne mogu izdržati. Muke po nezbrinutim životinjama se nastavljaju. Održan je još jedan sastanak, ovoga puta u gradskoj upravi, a nazočni su bili svi čelnici jedinica lokalne samouprave. Udruga Šapica traži povećanje sredstava koje su joj općine i gradovi zbog novog zakona o zaštiti životinja dužne uplaćivati za životinje koje zbrinu s njihovog područja. Umjesto dosadašnjih 400 tisuća, udruga od grada sada potražuje 600 tisuća kuna godišnje. Ako su naši troškovi na temelju prošle godine iznose 1.060.500 kuna, naš prijedlog je bio da grad Zaprešić plati 600 tisuća kuna, što je definitivno puno za njih i razumljivo je da je puno za njih. Ostale općine bi pokrili razliku. No povećanje od 50% za grad nije prihvatljivo. Novi zakon o zaštiti životinja je jednim dijelom još pooštrio te uvjete vezano na držanje psa, na čepiranje, na njihovo cijepljenje. Ono što danas mogu reći da mi godišnje plaćamo preko 400 tisuća kuna za tu namjenu, uvažavajući broj pasa u odnosu na ostale pse naših općina u blizini, smatramo da je naš iznos zaista primjeren, dakle, ukupnim sredstvima koji su vezani za tu namjenu. Sličnog su razmišljanja i ostali čelnici jedinica lokalnih samouprava. Na sastanku koji je trajao 2 sata istaknuli su da bi, po novim zahtjevima udruge, više trebali izdvajati za životinje nego primjerice za umirovljenike. U 2017. godini izdvajali 50 tisuća kuna, po novom ugovoru trebali bi izdvajati 100 tisuća kuna. Jasno da je to povećanje od 100% i ja moram reći da mi u ovom trenutku nemamo tih novaca, nego ćemo morati napraviti rebalans. Rebalans možemo raditi tek u 9. mjesecu i tu se nalazimo pred problemom. Nije to problem samo u općini Brdovec, nego i gradu Zaprešiću i svim okolnim općinama. Jesu li nam bitniji ljudi ili životinje? Udruge su u problemu zbog velikih troškova i velikog broja nezbrinutih pasa, a u proračunima jedinica lokalnih samouprava nema sredstava za novo povećanje. Zakon je donesen, donijeli su ga birokrati, nažalost birokrati, oni koji ne žive na terenu i ne znaju stvarne probleme. Ili jednostavno, ako mi jednog psa zbrinemo, i on mora tamo biti u prihvatilištu, ne znam, godinu dana ako ga niko ne bude udomio, mi moramo tih godinu dana plaćati psa izbrinjavanje. To su ogromne cifre i mi smo tu na brzinu izračunali da nas više košta godišnje taj pas nego, ne znam, neka socijalna obitelj, a to je nama neprihvatljivo. Rješenje se ne nazire. Udruge grcaju zbog velikih troškova, gradovi i općine novca nemaju. Stoga apeliraju na sve vlasnike da se odgovorno ponašaju prema svojim životinjama i ne izbacuju ih na ulice, jer na kraju njihovo zbrinjavanje opet plaćaju svojim novcem. Zagrebačka županija objavila je javni natječaj za dodjelu 2,2 milijuna kuna za financiranje programa i projekata zdravstvenog, socijalnog i humanitarnog značenja na području Zagrebačke županije u 2018. godini. Prijaviti se mogu udruge i druge neprofitne organizacije te ustanove čija je djelatnost briga za djecu s posebnim potrebama, a čiji je osnivač Republika Hrvatska ili jedinica lokalne samouprave na području Zagrebačke županije. Financijska potpora za pojedini program, projekt može biti odobrena u iznosu od najmanje 5000 kuna do najviše 200 tisuća kuna. A u okviru ovog javnog natječaja prijavitelji mogu prijaviti i ugovoriti samo jedan program ili projekt. Prijave se podnose do 5. travnja 2018. godine.
Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sutra u 17.30, a do tada ugodan dan i doviđenja.